ovog događanja, ono što je bitno naglasiti, dakle, da ispred nisu svi zaposlenici KBC-a Zagreb. Nadalje, zahvaljujem se gospodinu ravnatelju što je organizirao službe unutar svoje kuće da sve funkcionira kao uobičajeno, što nam je od iznimne važnosti. Dakle, kao ministru zdravstva zadatak mi je osigurati sigurnost svih korisnika usluga, ali isto tako i djelatnika. Svjedočite pri tome da svi imaju iste uvjete, dakle nema diskriminacije, nikog ne tjeramo na cijepljenje, ali testiranje je ono što struka smatra osnovnim uvjetom u ovom trenutku za sigurno obavljanje djelatnosti. Moj zadatak je to zbog hrvatskih građana i naših bolesnika izvršiti. Stoga smo na tom tragu uveli ove mjere, one su spremne, nadam se da će zaživjeti. Nijedan početak nije lak, isto tako dozvoljavam pravo na različita mišljenja, međutim, u situaciji kada je virus godinu i pol dana oko nas, negirati njegovo postojanje, negirati brojne smrti, teške situacije s istim u vezi, nije na neki način opravdano. Dakle, moj zadatak je osigurati sigurnost zdravstvenog sustava i to ću nastojati napraviti. Ove mjere isto tako čitavo vrijeme komuniciramo su privremene, ovisnosti o razvoju epidemiološke situacije, kao stupnju procijepljenosti, one će se mijenjati. Doista smo probali misliti na sve. Osigurali smo i sredstva za testiranje. To je bio naš napor i doprinos funkcioniranju sustava. I stoga, na kraju, kada malo kompiliram sve ovo što sam čuo, nije mi jasno zašto se netko ne želi testirati. Zašto neko ne želi dati svoj doprinos sigurnosti zdravstvenog sustava. Koji su mu motivi? Ja i doista u ovom trenutku ne mogu razumjeti. Činjenica